Gospodine Stanimiroviću, jeste se vi obradovali sa ovom posetom i susretom predsjednika Tadića i predsjednika Josipovića? Došli su u vaš grad. To je veliki korak dvojice hrabrih ljudi koji su učinili, možemo reći, prvi ozbiljan korak. I mi kao zajednica Srba u Hrvatskoj smo to pozdravili i mislimo da je to put kako ove dve države mogu krenuti ka normalizaciji odnosa. I mi smo ga pozdravili i na neki način zahvaljujemo jednom i drugom predsjedniku što je do toga došlo. Što se poklonili žrtvama i Ovčare i Pavolin dvora gdje su također stradali civili Srbije. Jeste li bili na Ovčari sada? Prvi put sada. Od kad? Od nikad. Kad ste bili posljednji? Prvi puta juče. Prvi put? Da. Ni za vreme rata 1991. godine? Ne, nisam tada bio u Vukovaru kad se desila Ovčara. A što niste ranije išli? Jel niste imali želju da vidite? Nisam imao ni želju, nisam bio ni dobro došao, nisam bio ni pozvan i nisam imao osjećaj nekakve osobne krivice. Govorim osobne krivice da bi išao na Ovčaru.